u Haškome tribunalu nekoliko godina i danas nije propustio naravno ovaj trenutak da dođe ovdje na pistu Zagrebačke zračne luke i pozdravi svoje dojučerašnje suborce, svoje prijatelje koji su zajedno bili s njime u Haškoj tamnici. Evo u ovim trenucima, kolega Krivačiću, idemo lijevo. Evo u ovim trenucima, dakle, zrakoplov se pojavljuje negdje dole na kraju piste i sad će proći ovdje kroz taj svečani postroj od vatrogasnih vozila koje će ga pozdraviti na svoj specifičan način. Zrakoplov sa hrvatskim generalima dok se približava svojoj krajnjoj točki. S nama je u studiju još uvijek cijeli dan naša draga gošća, odvjetnica Jadranka Sloković, koju evo možemo upitati kakvi to moraju biti osjećaji sada ljudi koji uskoro će stupiti na hrvatsko tlo nakon toliko vremena. Prošli ste to na neki način sa svojim prijateljima. Da, i mislim da to jesu ovako, bez obzira što je to vrlo pozitivan stres, ali to je doista silno stresno. To su neke stvari gdje se vama zapravo vraćaju i sve te slike i razmišljate o tome zbog čega ste tamo bili. Dođete u situaciju da zapravo u jednom trenutku prije par sati Gotovina je imao kaznu od 24 godine, sad je slobodan čovjek. To je zapravo vrlo teško pojmiti. Ali s druge strane, to je doista neopisiva sreća. Doista vam neko vraća vaš život natrag. Naravno i njihovim obiteljima i doista potresno je to i gledata, da ne kažem kako je u stvari proživio. Kako da ne, evo, čekamo za nekoliko trenutaka hrvatski generali morali bi stati na hrvatsko tlo nakon tolikih silnih godina. Prošle noći još su proveli u maloj ćeliji, a ove će spavati u svojim krevetima. Da, da. Evo na ekranima Nove TV vidite i na ovom desnom ekranu zastave na središnjem zagrebačkom trgu. Ljudi slave dolazak hrvatskih generala. Thank you.
generale. Generale, može kratka izjava, generale. Gospodine generale, samo kratka izjava, tri rečenice. Vidjeli smo dakle kadrove izlaska iz zrakoplova, generali Gotovina i Markač pozdravili su se sa premijerom Milanovićem, sa predsjednikom Sabora gospodinom Lekom, potom sa svojim suborcima, generalom Krstičevićem i ostalima, nisu ipak dali izjavu, točno se dakle pokazala informacija koja